Kulturno-umjetnička večer u društvenom domu u Sibinju privukla je brojne posjetitelje svih generacija. Sve je zanimala i promocija slikovnice intrigantnog naslova Zvaće se Aron, čija je autorica Antonija Wurzberg, učiteljica u osnovnoj školi Sibinjskih žrtava. Od ideje do realizacije prošlo je, kaže, 3 mjeseca. Kao rezultat jedne velike ljubavi, tako je nastala slikovnica. To je kruna onog rada koji je prethodio i koji se zapravo nije mogao vidjeti 2 godine dok nismo naišli na pravog izdavača koji je bio spreman podržati priču. A priča prati djevojčicu Ritu i njezine roditelje koji primjenjuju posebnu Montessori metodu odgoja u trenucima kada Rita želi psa za kućnog ljubimca kojega je nazvala Aron. Pri tome je djevojčica Rita izmišljena junakinja, a psić Aron zaista postoji. Pa priča govori o djevojčici koja ima i mane i vrline, tako da se djeca mogu s njom lako poistovjetiti i istoga naučiti da smiješ imati mane, ali ih možeš popravljati, korigirati, držati pod kontrolom. Roditeljima daje mogućnost da i slikovnice nauče kako pregovarati s vlastitim djetetom, u kojoj mjeri postaviti granice pa da dobijete ono što želite dobiti od djeteta, a dijete zapravo uči kako će dresirati svog ljubimca. I nekakva poruka bi bila da je prijateljstvo najveće blago koje možemo naći. A tu istu poruku su potvrdili svi ovi moji mještani danas, mještani općine Sibinj, jer koga god sam nazvala i pitala želiš li sudjelovati, nitko mi nije rekao da neće. Tako da mi je srce veliko ko kuća. Slikovnica omogućava pozitivnu i edukativnu poruku za svu djecu na 30-ak bogato ilustriranih stranica. Meni je nekako logično da tako izgleda djevojčica. Ja ne znam, kad neko drugi čita, možda bi ju vidio drugačije. Učiteljica kako je pisala, tako sam ja vidjela da je to nježna, topla priča, puna ljubavi, tako su i boje nježne, tople. Tehnika su akvarel i tuš. U njoj se kriju svakojake tajne za vas. A recenzentica je u slikovnici otkrila odgovore za djecu, kako na neku želju poput kućnog ljubimca mogu nagovoriti svoje roditelje, ali i kako roditelji to mogu uvjetovati na prihvatljiv način. Smatram da je pisana riječ nešto vrlo važno što djeca trebaju konzumirati u vrlo ranoj dobi. To i mogu dakle čitati roditelji, a zatim evo u osnovnoj školi mogu čitati djeca i sama. Izdavač slikovnice nedavno je osnovani ogranak Matice Hrvatske Slavonski Kobaš. Ovo je naša prva slikovnica koju smo mi izdali i čast nam je da je upravo ona namijenjena djeci, budući da planiramo u ogranku raditi s najstarijima, ali i s najmlađima. Uz likovni i literarni natječaj u prosincu, ovo je prvo nešto, ajmo reći, kapitalnije što se možemo podičiti i pohvaliti. Slikovnica učiteljice Antonije obogačuje književni i kulturni život općine Sibinj, ali i sibinjske osnovne škole. Većinom sve što radimo, radimo zbog djece, zbog nekih novih naraštaja koji će doći, tako evo i ova Antonijina slikovnica koja će uvijek trajno ostati zabilježena evo, u nasljeđe kako evo, naše djeci iz naše općine, tako i šire. Tako da evo, stvarno sam zadovoljen i ponosan. Ponosan i prepun pozitivne energije, evo ne samo na Antoniju kao učiteljicu, već i kao motivatoricu. U ovom slučaju, evo kao i osobu koja okuplja cijeli kolektiv, zapravo bogatstvo koje mi imamo u školi, ali i šire. Svaki početak nagovještava i nastavak, pa su mnogi Antoniju pitali što slijedi. I ovo je zapravo kao prvi dio te cijele priče, jer sve ono što sam zamislila ispričat, u ovoj slikovnici je jedan dio, iako i ona ima svoj početak, sredinu i kraj, ali nije kraj priče. Koliku podršku ima pokazala su djeca, mladi, ali i brojni stariji posjetitelji koji su uživali u bogatom stvaralačkom programu, protkanom pjesmom, plesom, dječjim igrama, recitacijama, dramskim izričajem. Nastupili su učenici Sibinjske osnovne škole, ženska pjevačka skupina Sokolice, dječja skupina Kuda Tomislav, pjesnikinja Marijana Đukić-Tominović i Zoran Tomac gitara. Osim same slikovnice, posjetitelji su imali prigodu kupiti i hvale vrijednu humanitarnu tombolu, a sav prihod inicijatori učenici namijenili su za Marijine obroke.